građani Biljarskog naselja Sveti Đurać, poštovani stranački prijatelji, mjesec dana prije održavanja lokalnih izbora, sve vas najsrdačnije još jedan pozdravio i u moje ime, u ime gospođe Kolinke, i što ću ja govoriti nešto o stanju u gradu i programu, ja bih dao prije svega gospođi Kolinki Šrajer, kandidatu za zamjenicu gradonačelnika, riječ, da ona nekoliko riječi kaže o sebi i o programu koji mi predviđamo za naredni period za 4 godine. Gospođo Kolinka, izgovorite. Eto, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, kako kaže naš gradonačelnik, ja vam zahvaljujem što ste večeras s nama. Ja sam Kolinka Šrajer, kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika grada Donjeg Miholjca ispred koalicije SDP-HNS. Inače sam nastavnica matematike u osnovnoj školi, majka sam 2 djece. U Hrvatskoj narodnoj stranci sam 13 godina. Sad sam trenutno predsjednica podružnice Miholjačke i članica predsjedništva županijske organizacije. Na ovim prethodnim lokalnim izborima sam bila i izabrana za gradsku vijećnicu. Vjerujem da ćete tijekom svih ovih događanja i kampanje čuti puno obećanja, ali isto tako vjerujem da će naša koalicija učiniti sve da tu temu onako ponudimo u nekoj pravoj mjeri. Imam dovoljno iskustva da bih vjerovala nemoguće, ali isto tako sam sigurna da pravi trenutak uz političku zrelost, uz iskustvo, a osobito hrabrost, može sve promijeniti na bolje. U našem gradu i prigradskim naseljima znate da ima puno problema, nagomilali su i vjerujemo da samo rad i racionalan pristup njihovom rješavanju može donijeti uspjeh. Potreban je i pametan pristup politici, jer politika se, kao i svaki drugi posao, uči. Ponekad čak i na greškama, ali ja vjerujem da vi znate da mi, ako nam date povjerenje, nećemo učiti na greškama, nego na našim uspjesima, jer smo vam u mandatu od 2005. do 2007. pokazali da znamo raditi, da možemo voditi grad, da suosjećamo sa svojim sugrađanima i da rješavamo njihove probleme. Ova sadašnja vlast hvali se sa nekim projektima koje smo mi započeli, ali oni nažalost i poslije 6 godina još njihove vlasti još nisu završeni. Neki su od njih jednostavno zaustavljeni, neki su zaboravljeni, a i ono malo što se radi, to sa velikom i teškom mukom. To nam govori zato što sam ove 4 godine sjedila u oporbi u gradskom vijeću i pokušavali smo svi mi iz oporbe pomoći da se neki problemi riješe, ali jednostavno to nije išlo. Oni su imali više ruku, oni su imali više vijećnika, oni su donosili odluke, iako oni ovih dana, čujete, prozivaju nas da nismo donijeli neke odluke, da se nismo pojavili. Ja bih samo pitala i sa ovog skupa i bilo sa kojeg drugog, kada je to oporba donosila odluke, kada su oni nama pružili šansu da mi kažemo nešto na jedinoj postaji u Donjem Miholjcu na radio poziv koji građani slušaju. Nikada. Mi smo samo mogli svoje mišljenja reći ili pitati u gradskom vijeću i nikad ne dobiti na to odgovore. Na posljednjem gradskom vijeću na kojem smo mi bili, tražila je oporba da nam kažu kako je stanje u gradu, koliki su minusi, da mi ne nagađamo je li to 6,5 milijuna, je li to 8 milijuna, je li to 12, koliko ima kredita. Međutim, mi to nismo dobili. I do današnjeg dana mi pravo stanje ne znamo. Iako svatko od vas zna da se sa 3. mjesecom prave svi upravo krajem 2. mjeseca, svi završni računi i da smo mi trebali to znati, to stanje znati.
Vidjeli ste da nam je Miholjac, Lisinska raskopana, nisu završili taj kolektor, to su malo zabrljali, zakopali. Nogostup koji su prije 4 godine u predizbornoj kampanji u Miholjcu počeli raditi, na pola je stalo, nije do danas završen. Obilaznice, znate na što nam liči. Gospodin gradonačelnik tvrdi kako ona rasteretila središte grada. Nije, gospodo, ja tamo živim pa znam, nego još gore, jer neki koji ne znaju Miholjac, koji ne poznaju, koji idu iz Osijeka, oni bi sa Slatinu do Zagreb išli Vukovarskom ulicom. Međutim, oni sad odu obilaznicom, pa onda se opet vraćaju kroz centar Slobodnog. I to je sve tako. Ja vam zahvaljujem, večeras ne bih dužila, jer u našem programu će govoriti više gospodin Macanića. Mi smo se potrudili da već stranicu naprave, pa ćemo moći s vama malo i lajkati to, kako kažu mladi, malo se dogovarati, ali ja bih večera sa ovim završila, zahvalila vam što ste svi došli i rekla vam samo da mi imamo program koji želimo i hoćemo, a vjerujem i možemo ostvariti i puno vam hvala što ste večeras došli. Zahvaljujem se gospođi Koveljki, a prije nego što krenem reći nekoliko riječi o problemima grada i našem programu, red je da ja kažem nekoliko riječi o sebi. Rođen sam 55. godine, rođen i donjen Miholjčanin, oženjen, otac 2 kćeri, strojarsko poljoprivredni tehničar i upravni referent financijskog smjera, znači nemam fakultetsku diplomu, ali mislim da sam kroz cijeli radni vijek radio sam na mnogo mjesta, to dokazivao svojim radom i mislim da mi je najveća dobit što sam radio 13 godina u organima uprave na raznim mjestima. No vrijeme rata, ne bi sad te godine htio spominjati. Imao sam još dosta teških trenutaka kada sam u 2 navrata izgubio posao, ali sam se borio kroz život i evo, stigli smo dok smo stigli. 3 mandata sam bio u gradskom vijeću, u stvari 2, jednog sam bio u izvršnoj vlasti sa gospodinom Edvardom Štraverom i ostalim kolegama, 2 godine kao dogradonačelnik za društvene djelatnosti, a nakon toga godinu dana, onih poznatih događaja, bio sam i gradonačelnik grada. Upravo to vrijeme je pokazalo da se može jednim timskim radom, jednim drugačijim vođenjem politike, znači ako si izabran na političku funkciju, onda trebaš raditi na dobrobit svih građana. Ono što i želim danas naglasiti, ako i budemo izabrani, a ja i gospođa Koveljka smo se dogovorili da ćemo se dogovarati, nikad ne možemo imati isto mišljenje, ali kada se dogovorimo, tako ćemo i provesti. I mislim da se politika može voditi na drugačiji način, da Donji Miholjac, prigradska naselja nisu zaslužili ovakav tretman kakav trenutno ima. Kažem, vrlo dobro poznam rad lokalne uprave, jer sam i radio u njima, isto tako sam i radio sa ljudima koji tamo gore sjede i danas. I znam njihove sposobnosti, šta mogu, šta ne mogu, i mislim da se s njima treba pristupiti na jedan drugačiji ljudski način. Ovo stvaranje bauka da će Macanić ovo ili ono, ili će Koveljka ovo ili ono, to su samo priče za malu djecu. Ali se mora raditi na drugačiji način. Osim toga, prije što predam na program, radim u Hrvatskom ribolovnom savezu, volonterski dopredsjednik sam ribolovnog saveza, Osječko-baranjske županije predsjednik. Radio sam mnogo na kulturnim športskim programima na području naše općine. Imam i vidim tu jednu veliku šansu koja nije iskorištena, a to je prije svega rijeka Drava, naše šume, naše bogatstvo. Upravo su tu danas Svetođurđani rekli, pa mi nemamo ništa. Pa nemamo kad se ne radi na tim projektima. To su samo puste priče, znači treba sjesti, dogovoriti i raditi. Ono što želim reći, mi smo spremni preuzeti odgovornost za grad sutra. Znači nema mjesec, 2, 3, 5 mjeseci priprema. Sutra činjenica, kad bi dobili povjerenje, kad se budu otvorile ladice, da neće biti situacija da je to 8 milijuna duga, vjerojatno će biti više. To sam ja svjestan, vjerujem da je gospođa Koveljka svjesna. Ima vjerojatno još toga što se ne zna. Jer tekući dug, onaj iz prethodnih razdoblja negdje oko 5 milijuna i ovo što dižu pozajmicu, što mogu zakonski dizati 3 milijuna, to je praktički 8. Ali to kad jednog dana dođe, kad se približi jednom s drugim koji je ekonomista, on zna da više ne može. Živimo na dugu.
I to mještani prigradske naselje, građani Donjeg Miholjca moraju znati. Prvo se moraju sanirati dugovi svijesta računi na mogu. I to se ne može. Jer posle Jozef Borova gradonačelnika, Edvard Šnajer i ja i kolege smo sjeli i 4 milijuna vratili. To se može dokazati papirno. I to za godinu dana krvavoga posla. I krenuli investicije. 2005. industrijska zona započeta. Ja danas pitam aktualnog gradonačelnika i vlast šta smo 2007. izgradili do danas. Idemo nabrati objekte koji su izgrađeni. Zona je tada započeta. Činjenica je da se ulagalo u infrastrukturu, u ceste, u vodu, u kanalizaciju, u mrežu, da se može internetski vezati, ali koga su doveli u zonu? Bez toga nema ništa. A naša osnovna poruka je gospodarski razvitak. Osim ovog duga, osim saniranja stanja, prije svega, ja sam ubeđen u izgradnju najmanje 2 objekta, da kažemo 2 tvornice u zoni, ne da se kupi zemljište. Neki dan sam bio na povjerenstvu i prodali smo 2 zemljišta, 2 tvrtke, što sam ja rekao da odnos mi je sumnjičavo da će to proći. Šta se dešava? Nama je sreća što mi u zoni imamo velike površine. Znači ovdje, kako vidite, zona na početku, sve do silosa, praktički sve to zona. I to je sreća što mi možemo stalno, koji imaju želju, mogu kupovati. Međutim, da je to manje površina, grad ne dobiva novce, šta se dešava? I nedavno je vraćeno, neki dan je vraćeno. Nakon 3 godine čovjek je došao vraćan nazad. Grad je samo primio novac onaj što je platio onu ulaznu tarifu koju mora potom. Od toga nema smisla. Znači, mi moramo dovesti ljudi. Ako ih nema u Donjem Miholjcu, ima ih u Hrvatskoj, ima ih van zemlje. Gradonačelnik mora sjesti u auto i traži prostora za mlade ljude. Žalostna je činjenica da smo pali ispod 10.000, jedini grad. Sad smo bio sam neki dan na predsjedništvu županijske organizacije SDP-a i upravo kandidat za župana Domagoj Butković je iznio da smo najmanji sada po broju stanovnika, pali smo za 800-900 ljudi, a to je upravo to. Trgovine u centru grada prazne, grad loše izgleda, u zoni se ništa ne razvija, što je pomenula kolega ono u Lisninskoj ulici. Upravo sam neki dan pitao gospodina Posmana, ispričao mi, ja vjerujem da je to tako, ali ne znam zašto je tako planirano. Provučen je kolektor, provučeno je sve, međutim nemaju za asfalt. Pa šta ste radili, kako ste radili taj projekt? I sada se obraćaju onom investitoru, a to su europski fondovi, vi znate šta je raditi sa njima, to je pitanje povrata sredstava ako ih ne izvršiš na način kako to treba i tu će biti problema. Još ćemo 4-5 mjeseci možda trpiti ono tamo, to je da kažemo jedan od centralnih ulica. Takav način i taj stil rada, to tako ne je. Govorio sam znači nešto o dugu. Govorio sam i o načinu rada u gradskoj upravi, u radu gradonačelnika. A ne može se za 5 godina nijedan sastanak s koalicijom nije održan i nijedan sastanak sa djelatnicima. Da pouzdano znam jer imam izvor informacije. A tako se ne može raditi. Volio ti nekog ili ne volio ti, moraš sjeti za stol s njim i dogovoriti posao. To je osnovno. To je osnovno. I normalno, ako ne radi svoj posao neko, onda ima nekog rada koji će to raditi. Ima tu još problema, to je KG Park, to je pitanje jamstava koje mi ne znamo, jer je grad dao jamstva. Oni nama spočitavaju 10 milijuna kredita koje smo mi digli 2007. godine za razvoj vodovodne mreže. U Đurđu imate mrežu. A šta je s priključkima? Šta se razgovaralo s ljudima da smanjimo, da kažemo te iznose, da pokušamo na neke radi i tako dalje. Znači ništa nije radio. Neko odgovori HDZ-a na sjednicama gradskog vijeća, pa to čak nije možda ne trebalo raditi. Pa ne živimo u 19. stoljeću. Gledao sam baš jučer kad sam bio u Đurđi, prolazio kanalska mreža, pa ne samo u Đurđi, ne svi prigradskim naseljima. Ja ne znam kada je zadnji put rađen. Gledam ovu cestu, zato se nije završila dalje. Ima tu toga niz. Za Đurac sam napisao asfaltiranje ulica, selište, znači oni sadržaju kod doma, vodoopskrba, uređenje športskih objekata. Danas gradonačelnik u misiji otvoreno, hvali se sa jedinstvom, ovo kad je bio ovaj veliki vjetar, pokrili su sad ono krovište, uredili su slačionice i čujem sada radit će se, kaže, uskoro za nekoliko dana u Đurđu. Pa ko tomu više vjeruje? Meni nije jasno koji čovjek više njemu vjeruje. A ti smo 5 godina šansu da to napraviš. 6. Nisi napravio gradonačelnik. To su za mene priče za malu djecu i to je politički nerad. Za mene.
Nakon 5 godina tako što priča. Ima to još oko Đurđa gdje se mogu isto priča. Za prigradska naselja, za grad Donji Miholjac mi imamo program. Ja sam rekao, znači prije svega saniranje svođenja računa na nulu, industrijska zona broj 1. Ja govorim, u 4 godine ako se ne naprave 2 tvornice, mi moramo da reći nismo uspjeli. A ja vjerujem da se uspjeli. To je dovoljno prostor da se uspije. Ako bude više, to će biti dobro. To je više radi mjesta. Sljedeće što želim reći, želim biti gradonačelnik i zamjenica gradonačelnika svih građana, bez obzira na političke boje opcije, razgovarati s ljudima, doći u mjesta razgovarati. Razgovarati o problemima, sam se tako rješavaju stvari. Dalje, imamo jednu cestu koju sam nedavno nazvao, to je cesta koju se ne vidi kraj, kako bi više to nazvao. Dođete tamo na ulazu, kad idete iz Đurđa, dođete do zone i dođete sad onaj kružni tok i sad opet moraš se vratiti u centar, vraćaš kamione. Sad imamo dupli promet, jer ljudi ne znaju. Katastrofa. Uglavnom da su zvali gospođu Jadanu Pomogrene, predsjednicu vlade, da ona tu prereže vrpcu i tu smo napravili problem iz nje. Nismo investiciju završili do kraja. Čemu je to bilo? Kome je to trebalo? Ne, nisu htjeli slušati. I normalno, ja vjerujem da će ono što je naša istodobitna kombinacija, bez obzira na sve probleme, mi moramo, imamo veze sa vladom. Naše su stranke na vlasti i oni moraju slušati nas i naša pitanja za rješavanje prije svega grada Miholjca i prigradskih naselja, to je prije svega ta zaobilaznica. Onda mi možemo planirati u gradskom vijeću i mi u izvršnoj vlasti ako dobimo povjerenje da se taj centar uredi kako treba. Da to liči na nešto, da taj grad ima smisla. Neki dan sam bio u Belišću. On nije vidljiv ovako sa ceste, to je njegova šteta. Vi kad dođete tamo je milina pošetiti. Bili smo sa nekim tamo isto političkim ljudima. A vidi se da je taj gradonačelnik, bez obzira čije boje opcije, vodio brigu o tome gradu. O poševima, kakvi su naši nogostupi, Bože grad, naši kanali. Na čega nam liči to sve? Ja ne znam jer oni vide, jer oni šetaju ili su slijepi. Tako da ima tu mnogo prostora. Ono što je bitno, to je drugačije, rekao sam već, način obnašanja vlasti, to je transparentnost, odgovornost, jedan način drugačiji u gradskom vijeću, pristupu vijećnicima, zavisi kako će, vjerojatno, ja pretpostavljam da će biti više stranaka, očito je po nekim svim pokazateljima, ali to ne znači da se ne može raditi. Mi možemo biti politički protivnici, ali nismo neprijatelji. Ali na jedan korektan način, jedan način kako su nas planirali. I sada nisam spomenuo i sjetio sam se. Totalna blokada radi Donji Miholjac. A šta on misli da on s time nešto dobiva? Pa to je katastrofa. One novine, na čega to liči? Ako nije moja slika, onda nisu ni novine. Ako nije moja riječ, nije ništa. Pa to, ljudi, to samo meni, ja to ne mogu zamisliti. Da tako neko može razmišljati. Pa to neko vjerojatno, ko je malo pametan, shvaća da to nije dobro. Eto, koristimo razne načine, blogove, pomoć sa strana, čuju ljudi. Vidim po trgovinama, vidim da ljudi čuju, vjerojatno, valjda će stvariti. Međutim, ja vas molim da građane privolite da 19. izađu na izbore. Ako 19. građani ne izađu na izbore, može ponovno pobediti politička opcija koja nije po volji, ali je to volja građana. To je volja građana i onda će 4 godine i dalje biti ovako. Idemo u dubiozu koja će biti nepovratna. Po meni ona će biti nepovratna, taj dug će biti još dublji. Ima još jedna stvar koju nisu završili. I to namjerno. Mi smo ih pitali na gradskom vijeću. Gradsko vijeće nema nadležnost rješavanja pitanja KP parka, jer smo donijeli odluku o razdvajanju. Ali gradonačelnik kao izvršna vlast, jer više nema poglavarstva, donosi odluku konačno. Nije li donio. Sada će gospodin Đelić po sili zakona morati osnovati 2 firme. Zašto? Bilo je previše interesenata za direktorska mjesta. Previše je bilo u redu koji su čekali, pa se nije moglo napraviti taj dio posla. To su tragični događanja da ne govorim. Umjesto da su tražili čovjeka koji bi to mogu stručno riješiti na određen način. I tu smo problemi. Neće vjerojatno biti problem sa vodocrpilištem i prečistačem i sa smetištem, mada i tu niz problema ima, ali će biti sa KP parkom koji bi trebao raditi dodan dio posla čišćenja, uređenja grada i tako dalje. Pitanje sredstava. Nisu do kraja jasne stvari ni oko
deponije Roslov, to ćemo morati vidjeti kroz dokumente i papire, to nije ni zatvorena financijska konstrukcija, međutim, mi nećemo dozvoliti ovo smeća kako je sad. Da nam voze smeće iz 10-15 općina, i ne znamo od kuda. Slažem se od ovih općina koje su nama susjedi, na jednim dobrosusjedskim odnosima, dalje ne. Jer deponija centralna u Osijeku, Stajko na Tunovca, nije ni započeta raditi. I ona neće biti 2017. gotova. A mi on nije bio za, nek pokuša otići autom da vidi kolika je to već vrpa smeća. Malte neko u Osijeku tamo na ulazu prema Tunovca u Siviju. To je loše. Imamo dobro vodocrpilište, imamo dobar prečistač koji je u fazi, znači, u probnoj i tu vjerojatno treba još platiti neke novce. Tako da u biti mi imamo objekte, kapitalne objekte dosta dobre, ali oni moraju dovesti u stanje reda, vidjeti stanje financije, kako će to ići. I velika je stvar za grad Donji Miholjac, na sreću što u neko vrijeme dobrih ljudi gradio te objekte. I zone, i odvodnju, i sve drugo što je napravljeno, i sportsku dvoranu da sad ne nabrajam, i mi se moramo zahvaliti tim ljudima koji su neki umrli, neki žive s nama, u ona vremena koji su to započeli. Odgovorni smo prema toj staroj generaciji da živi dobro u tim starijim godinama, ali prije svega smo odgovorni prema mladima. Mladi nam odlaze i to je katastrofa. I to je katastrofa, zato sam rekao da treba industrijsku zonu pod broj 1 staviti na prvo mjesto i naše, znači, prioritet zapošljavanje, tu su šport, kultura u svim mjestima, sadržaj za sve generacije, grad Donji Miholjac ili Privadska naselja, pa gdje je više onakih koncerata i svih događanja, raznih vrsta, ne pravim razlike. I nije za mene samo nogometni sport, svi sportovi su za mene dobri, ako se mladi u njega angažiraju. I rekao sam, znači, građanima treće životne dobi. Rekao sam rijeka Drava, svi naši šumski kompleksi, sve ovo što imamo, to je Bogom dano da se jedan grad Donji Miholjac razvije na taj način. Evo, mislim da sam dovoljno rekao da ste shvatili. Osnovna je poruka, radi sa svim građanima na dobrobit svih građana grada Donjeg Miholjca i prigradskih naselja. Politiku vodi na jedan drugačiji način nego što se vodi sada, jedan drugačiji odnos u vijeću i drugačiju gradsku upravu. Drugačiju gradsku upravu koja mora prema građanima biti odgovorna. Htjeli oni to ili htjeli, oni će morati tako raditi. Evo, toliko, hvala. Ja bih molio, pogotovo iz Svetog Đurđa, ako ima neki pitanja, ja i gospođa Vojnika ćemo rado odgovoriti i za večera sam hvala.